Pogledajte gledajte koliko je gore cvijeta ovog. Ali evo da vam ja dokažem još jednom, ovo je cvijet kantarija, pogledajte. Kantarija cvijet, pogledajte. Od ovog cvijeta kada napraviš kantarija ulje, od ovog cvijeta, vidite. Ne trebaju vam ni jedne tablete, ni jedna krema, ni jedan sprej. Ništa vam ne treba. Doktori kažu, koristi tablete, krema, sprej. Neće vam trebati kada napravite kantarino ulje ov, od kantarinog cvijeta. Ov, vidite, 100% ćete biti zdraviji ako koristite kantarija ulje od kantari svijeta. Hvala vam. To je za glavobolju, kostobobolju, znači za probleme u vratima, probleme u rukama, nogama, leđima, ovo sve rešaje, to je bitno reći.